Pa do sad je stvarno sve super, nema ni jednu primjedbu ovih mjesec dana koliko sam tu. Sve je pozitivno. Ljubljanu još nisam uspio bolje upoznat zbog ovih mjera i svega, ali nadam se da ću i to brzo imati priliku. Pa sigurno je došlo dobro ovih par dana više koje smo imali zbog ovog gustog rasporeda, tako da vjerujem da ćemo svi spremni dočekati ovu sljedeću utakmicu. Pa najviše na svojoj igri i na onim stvarima koje nisu bile dobre u Celju. Da popravimo i da to bude bolje u subotu protiv Tabora i nadam se da će biti. Nadam se da ćemo odigrati jednu dobru utakmicu kroz cijelih 90 minuta i da će 3 boda ostati na stožicama.